Pozdrav! Danas s vama želim podijeliti jednu izvrsnu vježbu za centriranje, za stavljanje u sadašnji trenutak, za otvaranje vašeg srca. Vježba ide na sljedeći način. Znači možete raditi gdje god da se nalazite, nećete izgledati čudno, možete i na poslu i na tramvajskoj stanici, nije važno. Vježba se sastoji u sljedećem. Nekoliko puta ćete otvorenim dlanom, bilo koje ruke, lijeve ili desne, potupkati, potapkati, polupkati po ovom tu dijelu, znači po svojem prsnom košu, zato što se ispod prsnog koša nalazi vaša žlijezda koja se zove timus. Timus je žlijezda koja se inače povezuje sa srčanom čakrom. U Human Design sustavu sa takozvanim self centrom, no ono što je sigurno je da je ovdje žlijezda, timus, koja je sjedište vaše duše. Opće je poznata informacija da ono mjesto gdje fizički na vašem tijelu dodirujete je mjesto gdje ide vaša energija, vaša pažnja. Za početak, da bismo izašli iz uma, iz brbljenja uma, ono što je bitno je da stavimo svoj fokus negdje drugdje, a gdje bolje nego na našu srčanu čakru, na centar našeg tijela ili sjedište naše duše. Inače, timus je zaslužan za osjećaj snage i vitalnosti u vašem tijelu. Možete se sjetiti Tarzana, kako u filmu, recimo, lupa, jel? To vam je to. To je jedna primarna, zapravo nesvjesna radnja kojom se u vašem tijelu budi osjećaj snage i živosti. Znači, možete se potapkati nekoliko puta za sve što želite, da ste centrirani, da ste svjesni, da ste svjesni toga da ste dio cjeline, da niste sami. Ako želite nešto napraviti za što vam je potrebna veća fizička vitalnost ili samo jednostavno želite prestati razmišljati i staviti se u centar svog srca. Vježba je vrlo jednostavna i vrlo je učinkovita. Jedinu stvar koju trebate napraviti je sjetiti je se raditi. Po mojem iskustvu, ako je napravite par puta, definitivno ćete osjetiti njezine dobrobiti i postaće vam navika. U svakom slučaju, jedna zdrava navika. Probajte. Bok!